Ova škola ima dugu povijest, kao i obrazovanje u gradu koji se približava svom tisućljetnom postojanju. Srednjoškolsko obrazovanje u ovom gradu započeo davne 1884. godine, kada je donesen zakon prema kojem bi se trebalo ustrojiti nastava za obrtnike, a to se i dogodilo 1890. godine. Od tada se smatra početak srednjoškolskog obrazovanja u Donjem Miholjcu. Uskoro nas očekuje 135 godina obrtničkog, 80 godina gimnazijskog i 60 godina poljoprivredno-strojarskog školstva u Donjem Miholjcu. To je jako duga povijest obrazovanja i naša stara zgrada je skoro cijelo stoljeće pružala prostor u kojem bi se obrazovale generacije i generacije učenika iz svih krajeva bivše države, te je bila jedna od najpoznatijih poljoprivredno-strojarskih škola. Od danas imamo jedan od najmodernijih objekata u kojem ćemo obrazovanje moći podići na još jednu višu razinu. Zašto stalno spominjemo obrazovanje i zašto je ono bitno? Bitno je jer nam ono nosi budućnost. Jedna izreka govori, ako gledate u budućnost samo godinu dana unaprijed, posadite krumpir. Ako gledate 20 godina unaprijed, posadite drvo. A ako gledate stoljeće unaprijed, obrazujte ljude. Jer obrazovanje je alat koji mijenja svijet. Meni je velika čast i zadovoljstvo evo biti danas prisutni. I da ne zaboravim, naravno, pozdraviti sve vas, profesore u srednjoj školi Donji Miholjac i naravno sve vas koji ste danas učenici. Zaista velik ponos i zadovoljstvo biti prisutna danas s vama na ovom svečanom događaju otvorenju srednje škole. Također sam osobno i samo od 2020. godine pratila tijek i razvoj događanja po pitanju i micanja one stare škole koje ste pohađali i izgradnje ove nove škole. Nova zgrada vodila zaista u obrazovanje u 21. stoljeće. Gledajući sve one obrazovne aktivnosti koje se događaju i programe koje imate, vjerujem da su mnogi od vas upravo ovdje i vidjeli jednu budućnost u traženju svog profesionalnog zanimanja ili jednu odlučnu daslu kada govorimo o gimnazijskom programu za neko fakultetsko obrazovanje. Veliko mi je zadovoljstvo što ćete ovo srednjoškolsko obrazovanje imati prilike pronaći u svom gradu ili vi koji dolazite iz okruženja grada Donji Miholjca, da ćete imati jednaku kvalitetu i obrazovanja, ali zapravo i cijelog nastavnog procesa, kao što imaju vaše kolege, u drugim razvijenim ili većim gradovima, pa i gradovima Europe. Župan je spomenuo o brojnim projektima koji se realiziraju po pitanju i znanosti i obrazovanja na području cijele osječko-baranjske županije. Ja bih htjela dodati da smo i u nacionalnoj razvojnoj strategiji Republike Hrvatske, koji je usvojila i donijela i Vlada Republike Hrvatske i Sabor, istaknuli kao temelj razvoja svake države, tako i Republike Hrvatske, je upravo ulaganje u ljude. To ulaganje u ljude naravno počinje u obrazovnom procesu, počinje od onih najmlađih dana, ali evo i od srednjoškolskih pa i visoke znanosti i obrazovanja. No, kada i ističemo sva ta ulaganja i brojne projekte na području Osječko-baranjske županije, možemo zbrojiti jedan ciklus u posljednjih nekoliko godina kada govorimo o više od 60 milijuna eura uloženih upravo na područje županije. Međuresorna suradnja Ministarstva znanosti i obrazovanja i Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU doprinijela je iznimno ovako brojna ulaganja u poboljšanje kvalitetu znanosti i obrazovanja. Napomenula bih naravno da je pred nama novo programsko razdoblje 2021-2027 koje je već započelo. Imamo velike očekivanja, gledamo u nove projekte kako i dalje unaprijediti cjelokupni tijek samog procesa obrazovanja od najmlađih dana od predškolskog odgoja obrazovanja osnovnih škola, srednjih škola i naravno onda i do visoke znanosti. Ja vjerujem da kroz naravno desetljeće do kraja 2030. godine možemo svi zajedno ispuniti ovaj naš temeljni cilj, a to je još bolje i kvalitetnije ulaganje u ljude, ulaganje u hrvatske stanovnike, a onda samim time postići i onu viziju Hrvatske, a to je da budemo konkurentnije, razvijenije, prvenstveno gospodarski snažnije društvo kojem svi zajedno težimo. Ja vam svima čestitam još jednom na ovom vrijednom ulaganju. Želim vam puno uspjeha, prvenstveno vama učenicima u nastavi koju ćete imati, u stjecanju novih znanja i u rezultatima koju ćete postići. Čestitam vam svima još jednom i hvala vam. Lijep pozdrav svima, naravno, ali u prvom redu dozvolite da malo prekršim protokol učenici nove škole, konačno to je sve zbog njih u prvom redu, a onda naravno ravnatelju, kolegici, svoj donos. Svim uzvanicima koji su danas prisutni ovdje i sretni smo što evo, danas prisustvujemo otvaranju jedne prekrasne divne škole i prenosim vam čestitke i
pozdrave predsjednika Vlade, gospodina Andreja Plenkovića. Ovo je zaista nešto što je važno da se značajno i bitno obilježi u životu ne samo jednog mjesta, ne samo jedne regije, nego i cijele nam Republike Hrvatske. Zahvaljujem stoga u prvom redu svima koji su od davnih dana promišljali potrebu jednog ovakvog objekta u ovom mjestu, u ovoj našoj županiji. Svima od onih idejnih začetnika pa do onih koji su crtali, projektirali, izvođače koji su izvodili i svi koji su bili uključeni u financijsku realizaciju projekta. Prostite, malo sam prekleđen, ali bit ćete dobro. Dakle, ulaganje u znanost, ulaganje u obrazovanje, u prvom redu u obrazovanje, je nešto gdje ne možete pogriješiti. To je investicija koja se uvijek isplati i više struko se vraća. Stoga je, naravno, i opredjeljenje Vlade Republike Hrvatske, ove Vlade, da intenzivira upravo taj segment koji će doprinijeti kako osobnu probitku svake osobe koja je uključena u obrazovni proces, ali jednako tako i društvo u cjelini. Nije onda slučajno da smo u ovom planu obnove i oporavka otpornosti predvidjeli milijardu eura koje kanimo uložiti upravo u ovaj segment. U ovom času prva faza dodjele sredstava za dječje vrtiće jer je u fazi realizacije, sad će krenuti drugi krug natječaja. Želimo da sva djeca u Republici Hrvatskoj do 2030. budu obuhvaćena predškolskim odgojem. Prvo ćemo ići na obuhvat od 90%, a onda 96% do 2030. Želimo da sva djeca u Republici Hrvatskoj imaju iste ili jednake uvjete u osnovnoškolskom obrazovanju. Uskoro ćete za koji dan imati prilike svjedočiti posebnom natječaju za izgradnju i dogradnju škola. Sve škole u Republici Hrvatskoj do 27. godine trebaju preći u rad u jednoj smjeni. Sva djeca će u tim školama imati priliku dobiti, ne priliku, nego dobit će topli obrok kako bi škola mogla raditi i funkcionirati minimalno do 3 sata, a onda izvan školske aktivnosti kasnije i do 5 popodne. Sve škole će morati biti opremljene sa kuhinjama i blagovaonicama, imat će i osobe koje će biti stručno u smislu pripreme obroka. U ovom trenutku osigurali smo jedan obrok za svakog učenika na dan u školama. Neki će imati kuhani gdje postoje kuhinje, a oni koji nemaju kuhinje snaći će se do trenutka dok ne realiziramo ovaj veliki projekt na jedan drugi način, ali u svakom slučaju sa kvalitetnim namirnicama. Jednako važno je i reforme koje se zbivaju u zakonodavnom dijelu koje će preokrenuti i ovaj srednjoškolski pristup, poglavito strukovnog obrazovanja sa intenzivnom suradnjom između gospodarstva i strukovnih škola, gdje će se dio općih predmeta izvoditi u školama, a u obrazovanje u pojedinim poduzećima i firmama biti će uključene upravo firme sa školovanim edukatorima i mislim da će to doprinijeti itekako stvaranju onih zanimanja i onih kadrova koji upravo gospodarstvo trebaju. Vrlo jedna važna komponenta u svemu tome, kad govorimo o strukovnom obrazovanju, bit će suradnja i Zavoda za zapošljavanje i stanja na tržištu rada. Trebamo danas promišljati i o nekim od zanimanja koje ćemo morati razviti i krenuti u školovanje mladih ljudi za poslove budućnosti koje možda u ovom trenutku i nismo do dovoljne mjere svjesni. Veliki broj učenika iz naših srednjih škola i strukovnih škola nastavlja školovanje u visokoškolskim institucijama, pa zbog toga je i ova priprema i u opće obrazovnom segmentu predmeta vrlo važna, kako bi na kvalitetan način mogli nastaviti školovanje na sveučilištima ili veleučilištima u Republici Hrvatskoj. Ono što u prvom redu treba činiti, i ja se nadam da će se to desiti, da jednog dana kapacitete ove škole postanu pretjesni, premaleni i da bude bilo potrebno dograđivati dodatne učionice. Moramo svi raditi na tome da osiguramo što bolji život
naših sugrađana, ne samo u velikim urbanim centrima, nego i izvan njih, kako bi zaista naša demografska situacija u Republici Hrvatskoj u budućnosti izgledala puno bolje nego što ona izgleda danas, jer to je ono što nam svima zajedno i kao državi i kao naciji može osigurati bolje i sretnije budućnost. Još jedan svima čestitke sa najljepšim željama za rad u ovoj školi, učenicima neka se osjećaju sigurno i lijepo i ugodno i još jedan put sva sreća. Evo, mi smo te sreće i na neki način te obaveze i časti da ovaj projekat koji je stvarno ogroman, velik, bio zahtjevan, a na kraju krajeva i prijeko potreban Donjem Miholjcu i Miholjštini, upravo budemo mi svjedoci i budemo ti koji ćemo biti ovdje danas prisutni na otvorenju srednje škole u Donjem Miholjcu. Kao što sam rekao, ovaj projekat stoljeća, projekat koji se radi jedanput u stoljeću, projekat generacija koji su danas ovdje. Želim sreću i uspjeh svim onima koji će pohađati ovu školu, naravno i nastavnicima, učenicima, roditeljima, svim onima koji će biti vezani na ovu školu. Ova škola je vrlo bitna iz nekoliko razloga. Prvo, zgrada koja je bila prije služila kao srednja škola, bila je u toliko lošem stanju da je bila čak opasna i za funkcioniranje i boraviti u njoj. Jednostavno nije se čak moglo niti obnoviti energetski i tada u biti se došlo do ideje da moramo raditi novu srednju školu. Evo, danas smo ovdje. I drugo, ono što je također vrlo bitno reći, demografski će svakako biti potpora ovom dijelu osječko-baranjske županije, ovom dijelu istoka Hrvatske, gdje će, kao što je rekao i ravnatelj, obitelji i djeca koja su zbog neuvjetne zgrade srednje škole odlazili iz Miholjca ili odlazili iz Miholjca ili su stali djecu dalje u srednju školu, ipak sada odlučiti ostati ovdje i svoju djecu poslati u ovu novu, modernu, naprednu srednju školu.